Hrvatska rukometna reprezentacija okićena srebrom jutros u 5 sati i 30 minuta vratila se sa europskog prvenstva u Norveškoj. Vidno umorni i iscrpljeni putem preživjeli su doček kojim je bio organiziran u Zagrebačkoj zračnoj luci, a kojem su prisustvovali gradonačelnik Milan Bandić i pročelnik Duško Ljuštin. Ja, prije svega bih htio zahvaliti ovim ljudima što su došli, uključujući vama svima što ste u ovo rano jutro došli iz ovog terena najbolje za spavak, baš što se mene tiče. Evo, par sati nakon utakmice sad možda se malo slegli dojmovi, ali ne znam, još je teško izvući baš onaj osmijeh na lice, zato je bili smo u Rimu, nismo vidjeli papu. Jedine poraze na europskom prvenstvu zadali su nam uvijek neugodnoj Danci, ali u našoj reprezentaciji svi su iznimno zadovoljni ostvarenim rezultatom i prvom europskom medaljom. Evo, kraj svega, svi smo ovo veliki uspjeh, ja mislim. Na početku pripremala je neko pondio srebro, svi pristali. Puno njih nije dao nam šansu čak od 5. do 8. mjesta, tako da još jednom smo pokazali da smo mladi uspjeha, da imamo karakter, da imamo volju želju za uspjehom i ovo je veliki uspjeh za nas. U finalu smo izgubili sa 24-20, a samo peh i čudne sudačke odluke su nam spriječile mogućnost velikog preokreta. Pred kraj prvog polovremena oni su odlijepili, oni su bolje otvorili početak drugog dijela, mi smo stisli na kraju par sudačkih odluka, jednostavno nisu nam dali da vratimo utakmicu svega, ali na kraju oni su pobijedili, ništa, mi im čestitamo na pobjedi i vratit ćemo drugi put. Stotinjak najvjernijih navijača pjesmom i skandiranjem pozdravilo je sve prisutne igrače i stručni stožer. Zvornik Lino Čelar je potvrdio da mu je nažalost možda ovo posljednje europsko prvenstvo na klupi naše reprezentacije. Pa može se desiti, da, ali mislim da je ovo sad manje važno, koliko je važno da sam na čelu tako jednoj dečki koji imaju dušu, koji znaju igrati, koji, kažem, nikoga ne ostavljaju ravnodušnim. I, kažem, stoga se ponosim time i mislim da ćemo još zadovoljstvo donijeti našim ljudima. Igrači će se sad odmarati nekoliko dana, a poslije toga svi se vraćaju u svoje klubove i u dnevnu rutinu.